bitu slušalice, provjeri da li nas prati slušalice. Svako hajde pomeri glavu naprijed i vrati je nazad. Ako si uspio da pratiš me za sad, ajde nastavi zadavat. Ja sam Matija, pišem pjesme i rapam, pripadnik kulture koju dišem. Jeste, tjeram svoju karizmu kroz ceste i tračnice, neki demone gurnu ormar, ja u sveske paladice. Pjesme pa matice, onda opet pjesme na njima. Sa strane desne snimak, a sa lijeve tišina. Ajmo biti inspirisan jednom slikom na zidu i kvarit ambijent bjednom spikom za sliku. Jer to je muzika i neću joj da ti meni pravac, jer time bilanac svog uživanja u njoj bio prekinut. Rime i balans između da li mrziš ili uživaš. U oba slučaja vjeruj mi da lako je biti lucidan. Moje stanje prosjeka, korpa i smeće, idu zajedno ko dobra i večer, kobra i šećer. Borba i respekt, gluha soba, gluho doba i reper proba za snimanje. Al to nije moda ni trend, jer samo literomanija za ljude sita što satima traže. Vide ko Matija dobiju kite u danima, ne razumiješ. Mudar čovjek reče, radije ću bit nedorečen nego objašnjavat neko smeće. S ove strane tišine, riječ je od zlata i boja. S druge strane tišine, riječ je od blata i znoja. I s treće strane tišine, od brata do brata i tvoja vrata koja vode do zidova, između je zvuk. S ove strane tišine, riječ je želja i snova. S druge strane tišine, tvoja vjera i nova. Strana tišine, pa probaj bez dana visine. Voljet jednako taj svijet, taj smjer i zvuk. I dok dan nam odlazi i basovi lupaju, i dok glas na podlozi govori u pola lupa uz beat. Dok sam po sobi hodam, znam ko sam i što sam. Sano sposobim ko da je Mike, pozdravim odmah se strah. Trebaš hip hop ubit u prodat za respekt, drugi ga odkupiti, skopat iz groba. Isprobati možda ako je dobar radit na njemu, u drugom slučaju za respekt svi uvrati pod zemlju. Ovi papiri, Mike-ovi zaviri u tajnovi cvijet muzičara, umjetnika, labirint u glavi ima. Mike primim i zatvorim novo poglavlje. Ovo podneblje nije za riječ, slovo i posebe. Kad bi me pitali šta bih htio bit, rekao bi tišina. Kad bi me pitali šta mi je cilj, rekao bi tišina. Kad bi me pitali za zanimanje, rekao bi tišina. Kad bi me uključili na snimanje, pak ne bi bio tišina. S ove strane tišine, riječ je od zlata i boja. S druge strane tišine, riječ je od blata i znoja. I s treće strane tišine, od brata do brata i tvoja vrata koja vode do zidova, između je zvuk. S ove strane tišine, riječ je želja i snova. S druge strane tišine, tvoja vjera i nova. Strana tišine, pa probaj bez dana visine. Voljet jednako taj svijet, taj smjer i zvuk. I dok dan nam odlazi i basovi lupaju, i dok glas na podlozi govori u pola lupa uz beat. Dok sam po sobi hodam, znam ko sam i što sam. Sano sposobim ko da je Mike, pozdravim odmah strah. Svi vi koji slušate, želim da razmislite o svojoj najdražoj pjesmi u ovom momentu. Razmislite, zar osjećaj nije dobar? Imate nešto što vas zabavlja? Mislite da je sva umjetnost gurana u tih nekoliko minuta nečijeg snimka? Jeste, muzika je umjetnost, sredstvo, oružje, upotrebljivo samo ukoliko je njeni stvaratelji ne dijele međusobno i svojataju u cilju da dokažu kako je njihov dio muzike bolji od nekog drugog. Kao da su oni upravo ti koji su izabrali najbolji dio kolača. Jebeš li prije?